Svake godine na isti datum, u proljeće, u našem mjestu Križu, održava se prošćenje. Priliku za malu trgovinu ili, kako bismo rekli, svojevrsni vjerski turizam. Thank you.
svatko nešto gleda i neće mu se naći. A svi skupa gledamo kako je stanje s Bogom u svijetu. Hodočašće gospodična nama puno toga znači. A niš se ne bojite, među dobre ljude ste došli. Mi smo vam pošten svijet. Puno vam je ovdje, dragi. Divan dečko! Bio sam s njim na motoru kad se to dogodilo. Pa si mislim, ja danas barem je sloda. Jadni naš Max! A baš je trebao ženiti Rod, našu konobaricu. Jadno, a? Jadni naš Max! Opasni su ti motori. A on ju još uvijek gleda. A to njegovoj majci, Matildi, nije ni malo drago. Ko zna što bi bilo. Ali Roza nije sretna sa Ivanom. Oh, baby, baby, baby.
Thank you.
Oh,
traži od tebe, policajac! Zašto? Nešto u vezi sa Ivanom! Nije mi htio reći! A ko ti je kriv? Moglo je biti sve drugačije! Ali nije! E, ružice moja, mi radna si ti, meni! Ti baš ne bi trebao! Eto se te nati! To je istina! Baš ti hvala! Pusti me! Mogu sam, sve mogu sam! Onda dobro, laku noć. Thank you.
Thank you.
Thank you.
hladne zime, opet je stiglo proljeće u naš krivo. I ponovno se priprema svečanost prošćenja. Roza i Max žive zajedno sad već skoro godinu dana. Ali u Rozinom domu nema veselja. Žive teško. Posuda praćeni znatiželjnim pogledima i tihim ogovaranjem. A ima tribina tužba im visi nad glavama, kao sjećer. Ali izgleda da to neće ići drugačije. Pravda je pravda. Ona se mora izvršiti. Thank you.
Sve ovo izaći, nitko zapravo ne zna. Ali jedno je sigurno. Kako god ispalo, sigurno je da će se na kraju svi dobro zabaviti. Od ovog proljetnog vremena, ljudi uvijek malo polude. Thank you.
vi mislili ste da će to samo tako proći, ali nije. Ovo što se sad dogodilo trebali prije doći. Ako pitate da li vas šalim,